Zvezdan Slavnić potvrdio ulazak. Anđelu Đuričić večeras čeka pravi pakao. Bivši takmičar i altija zadruga, Zvezdan Slavnić, najavio je na svom Instagram profilu večerašnje gostovanje u emisiji Pitam za druga na televiziji Red. Ova najava izazvala je mnogo spekulacija među fanovima koji su se pitali da li će se zvezdan pridružiti takmičarima Realtija Elita 8 večeras u Šimanovcima. Nakon svoje avanture u realitiju zadruga, Zvezdan Slavnić i dalje interesuje javno svojim pojavljivanjem na televiziji. Njegova najava gostovanja u emisiji Pitam za druga izazvala je veliko interesovanje među fanovima i medijima. Mnogi su se zapitali šta će Zvezdan otkriti u svojoj emisiji i da li će se ponovo vratiti u svet realitija. Nakon što je Zvezdan najavio svoje gostovanje, mnogi su počeli da nagađaju da li će se on večeras pridružiti takmičara Realty Elita 8. Ova spekulacija izazvala je veliku pažnju javnosti, a fanovi su aktivno komentarisali na društvenim mrežama, šta bi zvezdanov povratak značio za sam reality show. Nakon što je napustio reality zadruga, Zvezdan Slavnić se povukao iz javnosti i rijetko se je pojavljivao u medijima. Međutim, njegovo najavljeno gostovanje u emisiji Pitam za druga pokazuje da je ponovo spreman da se vrati u centar pažnje. Ovo je izazvalo mnogo interesovanja među fanovima i medijima, koji su željno iščekivali da vide šta će Zvezdan otkriti večeras. Najava Zvezdanovog gostovanja izazvala je različite reakcije među fanovima i javnošću. Dok su neki bili uzbuđeni zbog njegovog povratka na male ekrane, drugi su bili skeptični i nisu znali šta da očekuju. Ipak, jedno je sigurno, Zvezdan Slavnić i dalje interesuje javnost svojim pojavljivanjima i ostaje zanimljiva ličnost u svetu realitija u iščekivanju večerašnjeg gostovanja u emisiji Pitam za druga. Fanovi javno se Sa nestrpljenjem očekuju da vide šta će Zvezdana otkriti i da li će se ponovo vratiti u svet realitija.